Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Na početku večerašnje emisije dužnost mi je ispričati se svim gledateljicama i gledateljima Z1 televizije i svih partnerskih televizija koje prenose našu emisiju zbog neprihvatljivih stavova i grubih riječi koje je u ponedjeljak 5.11. u našoj emisiji izrekao gospodin Zoran Grgić. Emisija je išla uživo. U dva navrata smo eto i tijekom same emisije reagirali i režija je reagirala određenim krolom. Međutim, eto, ovoga puta imamo još i potrebu dodatno se ispričati našim gledateljicama i gledateljima, jer u ovoj emisiji nikakvi rasistički govor niti bilo kakav drugi govor mržnje nije dopušten. A sada ćemo predstaviti našeg večerašnjeg gosta. On je predsjednik Kluba zastupnika Neovisnih za Hrvatsku u Skupštini grada Zagreba, dr. Tomislav Jovnjić, inače ugledni povjesničar i odvjetnik. Gospodine Jovnjiću, dobro vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama i vašim gledateljima, hvala na pozivu. Pogađate, tema je, kao što smo i obećali, njihanje grana u Zagrebačkoj gradskoj skupštini, do kojih je došlo zbog nekakvog palme kojeg je ugostio gradonačelnik Zagreba, gospodin Milan Bandić. O tome govori naš uvodni prilog. Naime, gospodin Bandić se također danas pokušao ispričati, međutim, on se nije ispričao svim građanima, nego samo onim hrvatskim braniteljima koje je dolazak Dragana Markovića Palme u Zagreb eventualno uvrijedio. Pogledajmo uvodni prilog kolegice Mateje Jozelić i Tomislava Radnića. Iza zagrebačkog gradonačelnika kontroverznog Milana Bandića zaista je buran tjedan. Jučer Blago Zadro, danas Arkanov prijatelj. Kako je to moguće? Hvala lijepo. Prošli četvrtak prvo se poklonio heroju obrane Vukovara, legendarnom generalu Blagi Zadri, da bi samo dan kasnije u gradskoj upravi u ime svih građana Zagreba primio notornog Dragana Markovića Palmu, poznatog srpskog ratnog profitera i glavnog financijera ratnog zločinca Željka Ražnatovića Arkana. Kako se sjećate u glavnom gradu države čije ste paljenje financirali i suradnja sa Arkanom? Dozvolite mi da prođem kasnije kad se završi sastanak. Možete razgovarati s gradonačelnikom Bandićem? Đuđete posle sve. Osebujni predsjednik Skupštine Jagodine u Zagrebu je dočekan uz najviše počasti, a Bandiću nije smetalo što je riječ o liku koji je godine 1995. izabran za poduzetnika godine u Srbiji, što ponajprije može zahvaliti bogatstvu stečenom pljačkom okupiranih dijelova istočne Hrvatske. Za pljačku je naravno bio zadužen kum Arkan, s kojim je Palma osnovao i stranku Srpskog jedinstva. Moramo delati, moramo raditi. Hvala Palma što si došao. Hvala tvojim saradnicima ovdje koji su došli. Pa i čovjek koji zapošljava 300 ljudi, koji ima tvornicu namještaja u Jagodini. I hvala na onome što ćemo napraviti u budući. Samo tjedan dana prije posjeta Bandiću, Dragan Marković je u Skupštini Jagodine organizirao svečani prijem za klub generala i admirala Srbije. Među takozvanim uzvanicima bili su Mladićev general Vinko Pandurević, zapovjednik zloglasne zvorničke brigade, osuđen za genocid u Srebrenici, general Vladimir Lazarević, zločinac kojeg je Hag osudio zbog progona Albanaca na Kosovu, i naravno Veselin Šljivančanin, krvnik iz Vukovara. Divota to treba da ima svaki grad i svako naselje, i evo ja krajem ovdje, ovo je Jagodinsko more, ne treba nam bolje more, tu je sve lepo i sve na jednom mjestu i ja stvarno se divim, sve je super. Zapanjujuće je da na isti način kao i Šljivančanin, Markovića Palmu hvali i Milan Bandić. Drago mi je da je gospodin Dragan Marković Palma došao na moj poziv. I još će mi biti draže da prvom prigodom kad idem, pređem Bajakovo prema Beogradu, da se iz Beograda navratim u Šumadiju. Bandićeve veze sa moćnim srpskim lobijem u Zagrebu su itekako poznate. Međutim, sada se njegov biznis proširio na vas celi region. Želimo da napravimo odnose kao što je bilo za vreme stare Jugoslavije. Zanimljivo je da su na Bandićev zapanjujući potez prvi reagirali iz društva logoraša Splitsko-dalmatinske županije, dok su mnoge zagrebačke braniteljske udruge sramotno šutjele. Takav čin je sramotan, bolan i stavlja sol na ranu svima koji su tijekom Domovinskog rata izgubili svoju mladost, udove pa i svoje živote.
Od Milana Bandića, čovjeka koji je dugo godina dokazan kao osoba s tisuću lica, smo naviknuti na iznenađenja, ali ovim sramotnim činom je prešao sve granice i uspio je nadmašiti samoga sebe. Ono što možemo izjaviti kao Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora Splitsko-dalmatinske županije je da na naša obilježavanja nije više dobrodošao. Još jednom je pokazao da njegova riječ ne vrijedi ništa i da mu ništa na ovom svijetu nije sveto. Ipak reagirala je hrabra Zorica Gregurić, koja je kao mlada djevojka 1991. godine, za razliku od Bandića, otišla iz Zagreba braniti Vukovar. Nekako su štura priopćenja onih koji su baš u Zagrebu, jel, zagrebačkih udruga. Ne bi trebao biti prisutan strah od financiranja, odnosno od zaustavljanja financiranja, ako se osudi postupak gradonačelnika. A ovaj postupak je za svaku osudu i mi ga osuđujemo. Pored Zorice Gregurić, Bandića su javno osudili i zagrebački HOS-ovci, branitelji Vukovara. U dane sjećanja na naše poginule i umrle suborce, naše članove obitelji, u dane kada cijela Hrvatska posjećuje grobove svojih najmilijih, a mnogi nemaju ni tu mogućnost, Milan Bandić ugošćuje notornog četnika Palmu te otvara rane koje još nisu zacijelile. Ovim putem se obraćamo Milanu Bandiću sa jasnim i nedvosmislenim pitanjem: otkuda vam pravo i imate li malo obraza? Javnu ispriku svim građanima grada Zagreba od Milana Bandića u Skupštini grada Zagreba zatražio je dr. Zlatko Hasanbegović. Prošli petak zagrebački gradonačelnik se susreo s predsjednikom Skupštine općine Jagodina Draganom Markovićem, zvanim Palma. Zadržat ću se tek na sljedećem. Manje od dva tjedna prije nego što ću u Zagrebu prodavati jugoslavensku pomirbenu bozu, gospodin Palma se u Jagodini na Skupštini generala i admirala Srbije obratio okupljenima na način da ih je proglasio srpskim nacionalnim junacima te pravednicima koje je Hag osudio kao nevine žrtve. Tko su ti generalski vitezovi kojima se obratio gospodin Palma? Među ostalim general Vinko Pandurević, osuđeni zapovjednik Mladićeve vojske za sudjelovanje u srebreničkom genocidu, general Lazarević, osuđen za deportacije i zločine nad kosovskim Albancima, te na kraju vukovarski krvnik Veselin Šljivančanin. Neovisni za Hrvatsku ne namjeravaju nastaviti s radom u Skupštini tako dugo dok se Bandić ne ispriča. U znak prosvjeda zbog ovog gradonačelnikova moralnoga i političkoga ispada klub Neovisni za Hrvatsku traži gradonačelnikovu ispriku građanima grada Zagreba, a ukoliko ona izostane napustit će današnju sjednicu gradske skupštine. Gospođe i gospode zastupnici, iz većine, iz skupštinske oporbe imate kvorum, presložite se u hodu i nastavite s radom. Spasibo. Suočen s do sada najvećom i najneugodnijom krizom u Zagrebu, Milan Bandić sazvao je izvanrednu preskonferenciju. Ja ću, kad su branitelji u pitanju, ne progutati jednu žabu. 100 žaba. Tijekom više od sat vremena prosipanja demagogije i bezuspješnog pokušaja izvlačenja iz sramotne afere, konkretna isprika svim građanima Zagreba je izostala. On je jedan od najboljih gradonačelnika u Europi. Ja sam dobio sve titule kada je u pitanju rad gradonačelnika, ali vaš gradonačelnik Bandić, čuvajte ga i poštujte ga i puno vam hvala. Nije to još sve, dragi gledatelji. Imamo mi još nekoliko interesantnih priloga vezanih uz posjet Dragana Markovića Zagrebu. Gospodine Jonjiću, što će se sad događati? Vi ste zapravo blokirali rad Skupštine grada Zagreba. Vidjeli smo Hasanbegovića. Vi ste ogorčeni zbog ovoga što se dogodilo. Pokazali ste da vam je od vlasti u Zagrebu važnije ono što će vam ljudi 18. studenog reći u koloni sjećanja u Vukovaru. Tako je, ali dopustite mi da uvodno napravim usporedbu s događajem koji je sad star već godinu i pol dana i koji se tiče zapravo početaka nastanka onoga što danas prepoznajemo kao stranka Neovisni za Hrvatsku. Naime, u vrijeme krize vlade
predsjednik vlade Andrej Plenković je gospođu Brunu Esih, tada zastupnicu u Hrvatskom saboru, izabranu kao neovisna zastupnica na listi Hrvatske demokratske zajednice, molio da pruži potporu rekonstrukciji vlade, dakle zapravo saborskoj većini Hrvatske demokratske zajednice, i onda je ona na taj sastanak s njime, to je u više navrata ispričala javno, ja koji sam nekakav insider znam točno kako je se to odvijalo, iako na samom naravno sastanku nisam bio, dakle zatražila je od njega pismenu obvezu, dakle da se pismeno obveže da u vladu neće ući Srpska demokratska stranka, Srpska demokratska samostalna stranka Pupovčeva i HNS. Gospodin Plenković je to odbio i gospođa Esih je postupila dosljedno, okrenula leđa i tu su zapravo u formalnom smislu korijeni nastanka neovisnih za Hrvatsku. Dakle, radi se o tom jednostavno da je potrebno čuvati vlastito dostojanstvo da bi se moglo čuvati dostojanstvo drugih i da bi se moglo čuvati nacionalno dostojanstvo. Mi smo jednako tako sada, dakle, kad je gospodin gradonačelnik Zagreba, dakle, kad se jednom bude stvarno utvrđivala stvarna istina o razlozima njegovih u posljednje vrijeme učestalih putovanja u Zagrebu, onda će na svoje doći... Mislite u Srbiju? U Srbiju, pardon, ispričavam se. Onda će na svoje doći oni koji su malo bolje obavješteni i koji znaju da ti poslovi nemaju nikakve veze s poslovima koje bi gradonačelnik Zagreba trebao obnašati, nego imaju nekakve veze sa nekakvim drugim poslovima koji bi trebali zanimati i stanovite druga tijela ili institucije, kako se kaže, kako i sam gradonačelnik kaže. Međutim, mi nismo oni koji to u ovom trenutku možemo i koji u ovom trenutku to trebamo istraživati, nego smo mi oni koji smo u ime građana Zagreba, svih građana Zagreba, zatražili ispriku ispriku od gradonačelnika. Ovo što je on danas ponudio, to nije nikakva isprika, dakle, to je pokušaj relativiziranja isprike i to je paralelno pokušaj izrugivanja s onih kojima se tobožnja isprika upućuje. I mi smo, dakle, danas u situaciji da pred nastavak skupštinske sjednice koji je u ponedjeljak, dakle, da dočekamo ozbiljnu, temeljitu i iskrenu gradonačelnikovu ispriku kako bismo odvagnuli vlastitu poziciju i kako bismo ocijenili jesu li time ispunjene pretpostavke za naše daljnje sudjelovanje u skupštinskoj većini, jer slijedi rasprava o proračunu i tako dalje. Druga. Što ako vam se gradonačelnik, ne vama, što ako se gradonačelnik Bandić ne ispriča svim građanima Zagreba s obzirom da je on notornog Palmu pozvao u ime svih građana Zagreba? Ako se ne ispriča, sasvim je sigurno da mi u radu skupštinske sjednice nećemo sudjelovati. To je, dakle, nećete ni za proračun glasovati. Apsolutno sigurno, tako je. Dakle, s druge strane, dakle, druga mogućnost koja se tome nudi, dakle, je da netko, uključujući oporbu, koja neprekidno galami zaziva izbore, a zapravo ispod žita paktira s gospodinom Bandićem, jer to radi čitavo vrijeme dok smo mi u skupštinskoj većini, dakle, da donese 21 potpis kojim se traže izbori. Dakle, zna se kakva je procedura. Ako ne prođe proračun, raspušta se skupština, gradonačelnik ostaje u sedlu, gradonačelnik ostaje na vlasti jer je on izabran na neposrednim izborima. Ali, dakle, neka donesu 21 potpis, imat će naših 5 potpisa i ićemo u nove izbore. Mi smo jedini koji se novih izbora ne bojimo. Dakle, svi ostali se boje. I treća je mogućnost, dakle, da se Hrvatska demokratska zajednica, to je važno, dakle, istaknuti, da se Hrvatska demokratska zajednica, koja u gradskoj skupštini ima 7 zastupnika, da se solidarizira s nama i s građanima Zagreba koji su uvrijeđeni, ili da ponovno podupre gospodina Bandića u ovakvim uvredama svih građana Zagreba. Da razvitak ne ide u tom smjeru, dakle, da razvitak ne ide u smjeru potpore nama i u smjeru zaštite dostojanstva nacionalnog i osobnog ljudskog dostojanstva građana Zagreba, jasno pokazuje činjenica da HDZ do dana današnjega, dakle, se nije oglasio u povodu ove afere. I s druge strane, dakle, važna je okolnost danas iskrsla u jednom dnevnom listu gdje je obznanjeno da će upravo gradskih groblja, dakle, razmjerno važne gradske firme, dakle, važne već u današnjoj situaciji, a pogotovo važne s obzirom na investicije koje predstoje na tome području, da će preuzeti stanoviti član, istaknuti član Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, to vrlo jasno mislite pokazuje... na Josipa Jelića. Tako je. Dakle, to vrlo jasno pokazuje da je u ova 2-3 dana da je došlo do stanovitih operacija koje... Krenula je kupovina, rekli bi ljudi.
Gledajte, u Hrvatskoj je ustavom dakle zajamčena sloboda poduzetništva i tržišnog gospodarstva. Međutim, tržište u nas zapravo ne funkcionira nigdje nego na političkoj sceni. Dakle, u stvarnosti, dakle u gospodarskom životu tržište ne funkcionira jer kod nas zapravo postoje monopoli koji su zaštićeni organiziranim kriminalom, dakle spregom takozvanih gospodarstvenika i političara. Međutim, u političkoj areni tu tržište funkcionira savršeno. Dakle, tu je sve na prodaju, tu se svakoga praktično može kupiti. Samo je pitanje kolika je li se nudi dobra cijena. Dajte mi recite, gospodine Joniću, da se malo vratimo na analizmu. Ljudi su samo čuli Palma Arkan. Međutim, ono što mediji u Hrvatskoj, o čemu oni ne govore. Dragan Marković je u Srbiji, a dobro pratim situaciju u Srbiji, proglašen poduzetnikom godine 95. Zamislite, 95. Tada je još pod okupacijom bilo Hrvatsko Podunavlje i grad Vukovar, a ključan monopolist za pljačku nafte, hrastovih šuma i svega ostaloga s tog područja je bio bliski suradnik, prijatelj i kum tog takozvanog Palme, Željko Ražnatović Arkan. I pazite sad, Palma ima drvnu firmu, pored kamiona ima on i dakle proizvodi namještaj i tako dalje, sa opljačkanim hrvatskim drvom. A gradonačelnik Bandić kaže da to ne zna, a hvali njegovu firmu koja je izrasla do 95. godine na opljačkanom hrastu iz Hrvatske Slavonije. Možete mi to komentirati? Ja priznajem da ne znam kako je nastalo poslovno carstvo, ako tako uopće postoji, dakle poslovno carstvo gospodina Markovića Palme, i ne bih se htio upuštati u nikakve spekulacije, dakle ne mogu to ni potvrditi ni isključiti. Međutim, činjenica dakle da gradonačelnik svoje poslove vlastite i poslove ljudi čiji je on eksponent prikriva interesima grada Zagreba i dakle u njihovo ime odlazi u Bajinu Baštu, odlazi u Srbiju, počinje govoriti saradnik, dakle kao što smo primijetili. Govori ekavicom. On govori srpski i to govori loše srpski kao što loše govori ruski, kao što smo ga vidjeli prije nekoliko dana. Dakle, to pokazuje da je ta da se radi zapravo o jednome kancerogenome tkivu koje jednostavno traži ozbiljniji i radikalniji zahvat. I taj zahvat, dakle, će doći s naše strane, u to budite uvjereni. Dakle, ako ne dođe do ozbiljne gradonačelnikove isprike i, dakle, do ozbiljnoga preispitivanja njegove pozicije i načina njegova ponašanja, jer, ponavljam, dakle, zahvaljujući činjenici da gradonačelnikova pozicija ne izvire iz skupštinske pozicije. Dakle, on se bira neposredno na izborima. Ne bira ga skupština kao što Sabor bira predsjednika vlade. Dakle, on je neposredno izabran na izborima i zbog toga ga skupština ne može ni razriješiti. Međutim, nisu ga građani izabrali da postane faraon. Dobro. Dajte još da komentiramo. Ovo mi je bilo zapravo nevjerojatno da biranim riječima o Palmi govori Bandić, a govori i krvnik iz Vukovara Šljivančanin. Gotovo istovjetnim riječima hvale Palmu, ali ono što je meni zanimljivo, vidjeli smo ovdje kako tjedan dana prije dolaska u Zagreb, prije dolaska kod Bandića, Marković Palma najveće počasti daje takozvanom klubu generala i admirala. Izuzmimo sad izjavu Šljivančanina o Jagodinskom moru, ali kakav je to klub srpskih admirala? Pa nemaju oni more. Su oni normalni? Pa oni nemaju more, ali Srbija nije. A imaju admirale. Srbija ne bi bila jedina država koja ima admirala, a da nema mora. Međutim, dakle, sad to spada ona u anegdotu, dakle, spada uvic. Više nego problematična je zapravo gradonačelnikova teza da on nije znao s kim se sastaje. Prva stvar, to nije istina. Nije istina jer između gradonačelnika i Palme postoje razvijeni odnosi koji ne datiraju od jučer. Dakle, on vrlo dobro zna s kim se sastaje, ali ako slučajno ne zna s kim se sastaje, on priznaje zapravo da je nesposoban, da je nekvalificiran za svoj posao, jer gradonačelnik jednog milijunskog grada koji je glavni grad jedne države i koji je kulturno, političko, gospodarsko središte jednog naroda, dakle, da ne zna s kim se sastaje, a da odlazi u nekakvu Vranje, da odlazi u Jagodinu, da odlazi u Kruševac, dakle, mjesto gdje Hrvat može zalutati samo, dakle, kad zaluta, kad završi u emigraciji, kao što je završio Anton Gustav Matuš kao
bjegunac ili kao mi koji smo morali služiti jugoslavensku vojsku pa nas je slalo da ih služimo u Surdulicu. Ali dakle, vi nemate Hrvata koji će otići u Surdulicu. Surdulicu. Dakle, vi nemate Hrvata koji će otići u Kruševac, koji će otići u Jagodinu. Dakle, ja sad, evo, gospodin Palma je ponudio nekoliko stipendija. A jel da? Stipendija za zagrebačke studente. Vidim da je silna pomama nastala. Ali dajte sad, kad je već Jonjić preduhitrio mene i najavio, to je onaj prilog koji smo mislili zadnji emitirati, režija. Dajte da mi vidimo, naša Mateja Jozeljić je pitala zagrebačke studente što misle o tome da idu na studentsku razmjenu u Jagodinu, što predlaže Palma i s čime se slaže gospodin Bandić, jer ga inače ne bi dovodio, pa da mi čujemo zagrebačke studente. Ja sam predložio da za sljedeću školsku godinu gospodin gradonačelnik i njegov tim izaberu 5 studenata iz Hrvatske i pošalju u Jagodinu. Želite li ići na studentsku razmjenu u Jagodinu? Ne znam gdje je. Jagodina je u Srbiji. Ne. U Srbiju? U Srbiju. Ne. A pa baš i ne. Jagodinu. Zašto u Jagodinu? Nije Jagodina. Nikad čula. Želite li vi ići na studentsku razmjenu u Jagodinu? Ne. Nemam neke ambicije prema Jagodini. Ne, hvala. Pa ne bi, hvala. Mislim da se ipak više iskustva može prikupiti u nekakvim svjetskim metropolama poput gradova u Njemačkoj, Austriji, Engleskoj ili razmjena u Americi. Tako da po meni Jagodina nije baš neki dobar izbor. Onda neka gospodin Bandić ode u Jagodinu do Erasmusa. Mi smo zaista pokušali, dragi gledatelji, pronaći nekog ko bi htio ići studirati u Jagodinu, ali Hrvati bi u Heidelberg, na Oxford, u Rim. Međutim, Palma kaže kao u dobra stara jugoslavenska vremena usred Zagreba. Što vi kažete na to? Ne čudi me što gospodin Palma to govori, ali je zanimljivo da gradonačelnik kaže da se osjeća svagdje dobro na području bivše Jugoslavije. Ja se recimo ne osjećam svagdje dobro. Ja sam uvjeren da se dobar dio Hrvata uopće ne osjeća dobro ako ode recimo nikad nisam bio ni u Jagodini, ni u Vranju, ni u Kruševcu, sasvim pukim slučajem sam izabrao ta tri jer su mi prvo palo na pamet. Dakle, ali mislim da se Hrvati tamo ne osjećaju dobro, jer da se osjećaju dobro, valjda bi nekad netko otišao tamo. Da, osim nikad toga, nitko tamo nije otišao. Da, znate, mnogi vukovarski branitelji i drugi branitelji iz drugih krajeva Hrvatske niti ne smiju ići tamo jer su još uvijek na optužnicama. Jasno, i ako se gradonačelnik dobro osjeća svagdje u bivšoj Jugoslaviji, da ga upitam, je li se dobro osjeća na Manjači? Je li se dobro osjeća u Stajićevu? Je li se tamo dobro osjeća? Zanimljivo. A dajte da sad vidimo, dragi gledatelji, kako je moguće istovremeno ljubiti Antu Gotovinu, a onda srdačno dočekati lika koji je našeg generala nazvao zločincem. Srpski narod pamti i Antu Starčevića i Pavelića i Ante Gotovina koji je počinio najveći genocid nad srpskim narodom posle Drugog svjetskog rata. A znate da je gradonačelnik Bandić Gotovinu proglasio počasnim građaninom za... Da vidite Jagodinu. Jagodina je mnogo lepa, ima akva park. Ali rekli ste za Gotovinu da je počinio genocid nad srpskim narodom. Figura. Mi moramo rušiti stereotipe. Moramo rušiti predrasude i barijere u glavama. I Ante Gotovina koji je počinio najveći genocid nad srpskim narodom posle Drugog svjetskog rata. Znate da je Gotovina je počasni građanin Zagreba. Puno vam hvala, pozdravljam vas. Dođite u Jagodinu. Dođite u Jagodinu, pozdravljam vas. Gospodine Jonjiću, ja vas moram pitati za komentar ovih 100 lica zagrebačkog gradonačelnika. Zvonko Bušić pokojni mu je zamjerio onog Tita na reveru, pa onda hvalospjev na jednoj svetoj misiji, nakon čega se i ubio. Naravno, to je asocijacija koja se nužno nameće nakon što vidimo ovaj prilog. Međutim, ruku na srce, dakle, mi kao Hrvati i kao Zagrepčani moramo postaviti pitanje
Kako je moguće kad svi to suočavamo se iz dana u dan s time? Dakle, iz dana u dan vidimo gradonačelnika da je ujutro na misiji, popodne na reveru drži značku druga Tita i sudjeluje na takozvanim antifašističkim okupljanjima. Kako je moguće da građani Zagreba ga izaberu toliko puta? Dakle, nije to samo njegova sramota, nego je to i naša sramota. Ali je doista, dakle, nešto čemu treba stati na kraj. I, dakle, zbog toga ponavljam, ne bih htio biti dosadan, dakle, stalno ponavljati jedno isto, ali, dakle, ponavljam, dakle, bez ozbiljne i temeljite isprike, dakle, isprike koja nije uvijena u nikakav celofan, isprike koja je bezuvjetna i koja nije začinjena nikakvom porugom, gradonačelnik neće moći računati na nas. On, naravno, neka izvoli nabaviti sebi skupštinsku većinu, presložiti oporbu i, dakle, da sad karikiramo asocijacijom na trgovinu oko gradskih groblja, dakle, jer ta doista asocijacija poveznica između Hrvatske, Milana Bandića, HDZ-a i gradskih groblja nudi zapravo jedan ciničan zaključak koji bih htio izgovoriti, ali neću u znak poštovanja prema mnogim članovima Hrvatske demokratske zajednice koje poznajem kao čestite ljude i dobre Hrvate. Ovdje se nameće još jedno pitanje ljudi koji su se hrabro borili u ratu, a koji se sada boje reagirati povodom posjeta Palme Zagrebu, jer bi im sutra grad Zagreb mogao kinuti financijska sredstva za rad njihovih udruga. Ja sam razgovarao s njima ne samo sada, nego je bio aktualan, sjećate se, i slučaj onog veličanstvenog dočeka Vatrenih iz Rusije, kada su mnoge braniteljske organizacije iznimno negodovale zbog toga što je isključen mikrofon najpopularnijem hrvatskom glazbeniku Marku Perkoviću Thompsonu, u čemu su također bili prsti izravni Milana Bandića. Dakle, izravno je Milan Bandić naredio da se, prvo je htio Thompsona ne pustiti na pozornicu, iako je to bila želja Zlatka Dalića, Luke Modrića i ostalih. Nakon toga je jednostavno rekao Kreši Dolenčiću, i on je to učinio, da se isključi mikrofon kada je Luka Modrić zaželio Gene Kamene. Neke udruge sam tada kontaktirao, bili reagirali. Rekli su mi, Velimire, ne bi, eto, primamo novce od grada Zagreba, pa zato ne možemo reagirati. Kakvi su to ljudi koji su 1991. godine imali hrabrost braniti Hrvatsku, a danas nemaju hrabrost kritizirati Milana Bandića na stvarima na kojima ga treba kritizirati? Prvo treba imati na umu koliki je zagrebački gradski proračun. Zagrebački gradski proračun vam je 8 milijardi kuna. Kad tih 8 milijardi kuna podijelite sa 365 dana, dakle, dobit ćete da grad Zagreb svaki dan troši 22 milijuna kuna. Dakle, svaki dan, uključujući državne praznike, uključujući subote, nedjelje, grad troši 3 milijuna eura svaki dan. Dakle, lako je zamisliti u jednoj maloj i siromašnoj državi, kao što smo objektivno mi još uvijek, lako je zamisliti koliko znači 3 milijuna eura dnevno. Naravno, dio tog novca troši se na plaće, na ovu, i dakle, ne ide sve u svrhe koje je moguće zloupotrijebiti, ali kod tolikoga kolača postoji jedan kolač koji je moguće zloupotrijebiti, a on se, nažalost, kod nas zloupotrebljava zbog toga što u Hrvatskoj nijedan ozbiljan posao, nijedan ozbiljan biznis vi ne možete napraviti ako ne poslujete s državom ili ako ne poslujete s gradovima, dakle, sa jedinicama lokalne samouprave. Ako s njima ne poslujete, vi ste osuđeni na vegetiranje. A ako s njima poslujete, onda morate poslovati po pravilima koje oni nameću, pri čemu treba imati na umu da su političke stranke u Hrvatskoj u dobrome dijelu zapravo politička krila organiziranog kriminala. Dakle, postoji organizirani kriminal koji ima svoja politička krila koja se oblikuju u političkim strankama. I dakle, jedan dio ovih aktivnosti kojima svjedočimo ovih dana, dio je toga istoga tog kompleksa. I kad imate situaciju, dakle, da jedini ozbiljan novac koji možete dobiti za funkcioniranje udruga dolazi iz gradskog proračuna, iz državnog proračuna, tog trenutka ste osuđeni, ako imate slabiju kralježnicu, osuđeni ste na podilaženje vlastima. I dakle, osuđeni ste na to da izgubite vlastiti identitet i da pljunete na vlastito dostojanstvo. I to je ono što čemu, nažalost, svjedočimo svakodnevno u gradu Zagrebu i u Republici Hrvatskoj.
Dobro, poruka za gospodina Ivicu Lovrića bi bila možda, on vodi ovaj gradski odbor za obrazovanje. Gradski ured za obrazovanje. Gradski ured. Pa eto, ako ima nekih, sad mi režija javlja, ako ima nekih zainteresiranih za studiranje u Jagodini, neka se jave gospodinu Ivici Lovriću, gradski ured za obrazovanje. Evo, imat će 5 stipendija za Jagodinu. Ana Lederer je vaša gradska, kolokvijalno ću se izraziti, ministrica kulture. Mnogi se ljudi koji su očekivali neke promjene njezinim dolaskom na to mjesto žale da jednostavno pokušavaju nešto napraviti, nešto predlažu. Neću sad privatizirati emisiju pa govoriti o imenima, ali zaista odgovor koji je jasan i koji je istinit, ona je nemoćna. Kako funkcionira, recimo, situacija u kojoj Neovisni za Hrvatsku imaju pročelnicu za kulturu, a njoj su ruke vezane? Prvo treba imati na umu, dakle, da pročelnici se imenuju na javnim natječajima. Dakle, ne imenuju se po političkom ključu i u skladu s time je, dakle, raspisan javni natječaj za Ured za kulturu koji je nastao cijepanjem Ureda za kulturu, šport i obrazovanje. I dakle, to su danas tri odvojena ureda. Ova dva su nastala, dakle, od 1. siječnja 2018. godine i gospođa Lederer je bila jedna od kandidatica koja se javila na javni natječaj i na tom javnom natječaju bila najuspješnija. Dakle, ona zapravo ni formalno, ni stvarno nije predstavnik HDZ-a u gradskoj vlasti, jer su pročelnici su zapravo izvršna tijela gradonačelnikove izvršne vlasti. Dakle, oni nisu instrumenti skupštine koji su delegirani u gradsku upravu, nego su gradonačelnikovi formalno, dakle, zamjenici, odnosno najbliži suradnici. Dakle, već iz te pravne pozicije pročelnika proizlaze brojna njezina i ograničenja svih ostalih pročelnika. To je jedna stvar. Druga stvar je, dakle, da postoji proračun gradski, jel? I dakle, u trenutku kad je ona stupila na dužnost, mislim da je to bilo negdje u lipnju ili srpnju, sad više ne znam točno datum, ali svakako je bilo ljeto, proračun je već puno ranije bio donesen, dakle, i sredstva u njemu su namijenjena. Ni ona, ni bilo ko drugi nije mogao sudjelovati u kreiranju toga proračuna. Prema tome je potpuno jasno da zapravo nekakvih realnih mogućnosti za drastične pomake nije ni bilo. Drugi je problem sada što njezini pokušaji da se situacija u buduće izmijeni nailaze na otpor. Dakle, ko radi otpor? Je li vlada kulturom u Zagrebu i dalje iz Sjene umirovljeni ili, kako bi Bandić na svom novojeziku rekao, penzionisani Duško Ljuština? Pa on je svakako jedan od važnih čimbenika, dakle, ne svojom formalnom pozicijom, nego činjenicom da je blizak s gradonačelnikom i s druge strane po svome etničkome i drugom podrijetlu pripada u gradonačelnikovu izbornu bazu. Dakle, gradonačelnik vrlo naglašeno vodi računa o svojoj izbornoj bazi i to je zapravo jedan od razloga zbog čega su pozicije i utjecaj gospodina Ljuštine prilično veliki. Kada je u pitanju ta podjela tog novca iz kulture, izraelska, iznimno popularna ministrica, mislim da je iz stranke Likud, Miri Regev, je zapravo, predlaže sada jedan zakon kojem bi svi oni takozvani, nazovi umjetnici, poput Frljića i ostalih, ostali bez državnog, gradskog, zapravo javnog novca, ukoliko vrijeđaju dostojanstvo države Izrael. To je upravo aktualno u Izraelu, iz kojeg se vratio i Jakov Sedlar, pa mi je to eto i prenio. Što vi kažete na to? Dakle, ja imam pred sobom vijest koju je objavila Jewish Telegraphic Agency, dakle, židovska telegrafska agencija, 6. studenoga, dakle, jučer, u kojem se govori o tom da je u prvome čitanju od ukupno tri koja treba proći, dakle, da je u Knesetu prošao zakonski prijedlog spomenute ministrice kulture, dakle, koji po nekim elementima, ne sasvim, ali po nekim elementima, podsjeća na ono što smo nekad, odnosno što je nekad gospodin Hasanbegović kao ministar kulture pokušao provesti. Dakle, ne u smislu da se bilo kome ograniči i da se bilo kome zabrani bilo kakva aktivnost i najkritičnija i najegzotičnija, nego da se primjeni model, kažem, koji je u mnogome sličan ovome izraelskome, dakle, da se javnim novcem ne može pljuvati po onima koji priskrbljuju taj javni novac. Dakle, vi ne možete o državnome novcu
vrijeđati državu. I o svom novcu, i o svom trošku. Dakle, ako možete na tržištu priskrbiti, odnosno osigurati financiranje, dakle, ako ćete vi prodati kazališnu predstavu na kojoj će biti 10.000 ljudi i od toga ćete utržiti, stanoviti novac, samo izvolite to raditi. Ali, dakle, neću vam ja dopustiti da o mome novcu pljujete po meni. To je problem sada i s kojim se suočava gospođa Lederer zapravo. To je otprilike problem s kojim se suočava i ona sada, ali dakle, to je problem zapravo funkcioniranja Hrvatske države, jer je problem Hrvatske države da je u njoj na vlasti hrvatsko-srpska koalicija. I ako mi dopustite, ja sad ne bih htio spustiti na osobnu razinu, jer kad spominjem gospodina Pupovca, uopće ne želim, dakle, ne ciljam na njega, jer gospodin Pupovac je posljedica, a nije uzrok stanja. Dakle, ja ne vidim, iako imam priličan broj godina već, i pokušavam svijet gledati otvorenih očiju i pokušavam misliti svojom glavom. I dakle, ja ne vidim supstancijalne razlike između gospodina Markovića Palme i gospodina Milorada Pupovca. Ja ne vidim te razlike i dakle, ne vidim nikakva razloga da Republika Hrvatska drži na kao kap vode na dlanu Milorada Pupovca, kao što ne vidim nikakva razloga da Milan Bandić i grad Zagreb drže kao kap vode na dlanu Dragana Markovića Palme. A sve što oni žele Hrvatskoj, neka Bog da njim. Dobro. Pučki kazan. Sad ste taman opet mi nabacili da najavim jedan prilog, zato što je dobro poznato, to su već brojni Vukovarci rekli u ovoj emisiji, da je stranka Milorada Pupovca zapravo svoje korijenje vuče iz stranke Babića i ekipe iz Vukovara. A mi ćemo sada pokazati jednu snimku, dijelove smo već vidjeli. Vidjet ćete Arkana u okupiranom Vukovaru, vidjet ćete i Babića, ali ono što je sad zanimljivo, vidjet ćete i dobrovoljce iz Jagodine. Dobro ste čuli, dobrovoljce iz Jagodine. Ova snimka nastala je 20. studenog za vrijeme zasjedanja takozvane vlade, takozvane SAO Krajine. Na toj sjednici je odlučeno o pokolju ranjenika na Ovčari. Pogledajmo prilog. Desetak dobrovoljaca iz Južne Srpske pokrajine otišlo je na Vukovarsko ratište, a prethodno će, kako saznajemo, proći neophodnu obuku u Šidu. To su divni ljudi. Ovo su dobrovoljci iz Srbije. Njih 50, među kojima i tri žene, danas su oko podne krenuli iz Beograda, put Slavonije i drugih kriznih područja u Hrvatskoj. To su divni ljudi. Sam majka troje dece. Najmlađe dete ima 13 godina, devojčica. A ona će da brine o braći. I mislim da mogu da pomognem i želim da pomognem. Da bi ta moja deca i sva druga deca živjeli dalje u miru. Da sin zbog toga što je Srbin i što teško mu pada ovo mučenje naroda srpskog tamo. Vi ste sin? Ja sam sin. Zbog čega idete? Da čujemo od vas. Pa idem za Srpstvo i Srbiju. Ja mislim da je to dužnost koju sam nasledio od oca i od dede. Oni ne mogu, stariji su dosta, na mene je ostalo, vratit ću ono što je srpsko. Koliko godina imaš? 63. I osjećate se sposobno? Odličan. Odličan. I to ide sa voljom i sa apetitom. Krasni ljudi. Mnogo im pošto biti da ste im i ove dole. Olipo, možda i. Kapetan je... Zareva. Dobrovoljac. Iz Jagodine. Dobrovoljac. Tako vas ne znamo, ja mislim, kako sam vidio. U Banovci. Dobar. Došao. Dobrovoljac i Baracija, ej se. I kaže, moram vratiti grad još da bude... Narod i poslani. Jer sve Kragujevčani ovde i Kragujevčani su vađa sve. Oni i zato sam sretan da iz te srca Šumadije dolazi naš Palma. E sad na ovoj snimci, dragi gledatelji, vidjeli smo dobrovoljce iz Jagodine koji su pljačkali, žarili, pali Vukovarom. Vidjeli smo da Arkan i ekipa spominju i njih, dobrovoljce iz Jagodine, ali i jednog narodnog poslanika koji je bio okrenut leđima, pa mi ne znamo tko je on. I nismo uspjeli saznati eto, do realizacije ove emisije. Međutim, gospodine Joniću, sad pitanje svih pitanja. To ću vas zvati još u posebnu emisiju do kraja godine. Svi su napali Jakova Sedlera zbog jednog sjajnog filma čija će premijera biti na Festivalu domoljubnog filma u Zaprešiću.
čini mi se u subotu, 100 godina srbijanskog terora. Zašto se u Hrvatskoj na javnoj televiziji drugdje ne obilježava taj datum kao ne nešto dobro, nego kao zaista nešto loše? Stota obljetnica nastanka Jugoslavenske države, koja je za nas, dakle, i ne samo za Hrvate, zapravo značila faktično nastanak Velike Srbije, se kod nas ne obilježava kao najcrnji dan u hrvatskoj povijesti, zbog toga što je, nažalost, naša politička elita i dobar dio naše intelektualne elite, uključujući dobar dio takozvane hrvatske historiografije, zapravo historiografije koja egzistira u Hrvatskoj, još uvijek do pasa u jugoslavenskoj kaljuži i još uvijek, dakle, interpretira povijest kroz jugoslavenske naočale, pa se onda sve nas, uključujući našu djecu i unuke u školama, hoće uvjeriti da je 1918. godine, dakle u vrijeme nastanka jugoslavenske države, da je to od svih mogućnosti koje su pred Hrvatima stajale, da je to bila najbolja, jer je to navodno rješenje koje je objedinilo i spasilo sve hrvatske zemlje, pri čemu se naravno zaboravlja da je izvan tih hrvatskih zemalja da je ostala Istra, zaboravlja se da je izvan tih hrvatskih zemalja da je ostala Rijeka s okolicom, da je ostao Zadar, neki kvarnerski i dalmatinski otoci itd. itd. i da smo u toj Jugoslaviji zapravo su se naše granice povukle prema zapadu. Dakle, hrvatske granice u trenutku ulaska u Jugoslaviju 1918. su bile jedne, one koje smo naslijedili reokupacijom, dakle, stvaranjem Jugoslavenske države nove 1945. godine su drastično uže, bez obzira što smo se na zapadu proširili, dakle, na Istru, naravno, to je uslijedilo nekoliko godina kasnije, poslije rata, ali zapravo smo mi 1918. zarobljeni na Balkan. Dakle, mi smo od, uvjetno rečeno, dakle, karikirajući, se može kazati da smo od predgrađa Beča postali predgrađem Beograda. A nije isto biti predgrađe Beča i biti predgrađe Beograda. I dakle, umjesto da tada pokušamo, zašto nisu bile, nisu bili naravno idealni, ali nikad nisu bili idealni uvjeti za stvaranje Hrvatske države. Dakle, umjesto da pokušamo postići Hrvatsku državu, pa makar teritorijalno okljaštrenu, jer države se stvaraju i opstaju stoljećima, a granice se mijenjaju, kao što vidimo, dakle, kako su se na starom kontinentu u Europi, kako su se mijenjale granice i od 45. do danas. Dakle, državu je problem stvoriti, državu je problem obraniti, a granice se mijenjaju jer granice ovise o omjeru snaga, o međunarodnim kretanjima, o ratovima, sukobima, ovome, onome i o demografskim, naravno, demografskim trendovima. Mi smo odsrljali u Jugoslaviju i zahvaljujući tome što smo odsrljali u Jugoslaviju i mi, ali i Srbi, naravno, dakle, nisu zapravo ni Srbi dobro prošli u Jugoslaviji, bez obzira što mi mislimo zapravo da su oni profitirali. Oni su kratkoročno profitirali, međutim, kad pogledate njihovu sudbinu, dakle, oni su u jednom trenutku, dakle, ekspandirali i narasli su u balon i onda je taj balon eksplodirao i danas se oni zapravo svode u granice Beogradskog pašaluka. Izgubili su Kosovo, izgubili su srpska područja naseljena Srbima koja su okupirali u vrijeme domovinskog rata i zapravo slijedi im proces gubitka Vojvodine, jer je to čini se nešto što je potpuno nezaustavljivo. Dakle, i Srbi su iz svega toga izgubili, ali naravno ja kao Hrvat gledam kakva je hrvatska bilanca nekoliko jugoslavenskih desetljeća. Mi smo u tih nekoliko jugoslavenskih desetljeća proživjeli dva krvava rata. Doživjeli smo emigraciju više od pola milijuna ljudi, dakle, ne samo 45. nego i između dvaju svjetskih ratova, pa onda 45. godine i onda takozvana ekonomska emigracija 60. 70. i 80. godina, dakle, ljudi koji se zapravo nikad više neće ili vrlo vjerojatno... A koliko su tek pobili Hrvata? A onda su naravno tu i silne žrtve koje smo pretrpjeli, dakle, prema znanstvenim istraživanjima između prvoga prosinca 1918. i 6. travnja, dakle, početka njemačkog napada na Kraljevinu Jugoslaviju, dakle, oko 3000 Hrvata i Bošnjaka ili muslimana i katolika je pobijeno. Osciliraju procjene crkvenih autora o broju Hrvata koji su prešli na pravoslavlje i, dakle, s vremenom su se, dobar dio njih se posrbio. A samo u travanjskom ratu, dakle od 6. travnja 1941. do 17. travnja do kapitulacije, odnosno, pardon, do 10. travnja do proglašenja nezavisne države Hrvatske, pobijeno je oko 300, dakle, poimence utvrđenih Hrvata.
I naravno, nakon toga slijede silne žrtve i hrvatske i srpske, ali naravno i židovske i romske i tako dalje u Drugom svjetskom ratu. I to je sve zapravo bilanca Jugoslavije. Bilanca Jugoslavije koja govori da je ona bila tragična i za Hrvate, bila je tragična za Srbe, bila je tragična i za Židove i za Rome koji nisu presudno sudjelovali u njezinu stvaranju. I zapravo to bi nam trebalo biti pouka da su sve jugoslavenske sanje, svi pokušaji reetabliranja Jugoslavije kao što je ovaj gospodina Bandića, dakle, gdje se on dobro osjeća u čitavoj Jugoslaviji, zapravo da su tragikomični i da pokazuju da ništa se iz povijesti nije naučilo. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji, i onda zaključak emisije. Ima jedan grad, srcu mi je drag, ima jedan grad, Vukovar. Dođite na koncert Rapsodija za Vukovar, Lisinski, 14. studenog, 20 sati. Ne zaboravimo, 14. studenog u 20 sati, Rapsodija za Vukovar. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena, te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja, kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy, samo u ljekarnama. Posto strasti zaslužuje 100% ponosa. Mi nismo samo ukras, stvarno niste cool. Mi želimo ravnopravno. 50% uspješnih plasmana u olimpijskim sportovima postigle su hrvatske sportašice. Hrvatski tjednik u novom broju donosi. Druga strana medalje u aferi Agrokor. Ante Glibota ekskluzivno otkriva kako je Agrokor otet Ivici Todoriću i Hrvatskoj. Todorić nikada nije tražio 300 milijuna eura od vlade. To je laž Martine Dalić. Slaven Letica o Agrokoru. Stvarni vođa grupe Borg je Andrej Plenković. Čitajte Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Gospodine Joniću, evo imamo još 5-6 minuta do kraja emisije. Ja sam objavio jedan post na Facebooku, prenijeli su i neki portali, u kojem sam naveo informaciju koju sam zaista saznao od jednog ministra iz vlade, gdje mi se čovjek povjerio da premijer Plenković već neko vrijeme traži zamjenu za neovisne u Hrvatskoj, neovisne za Hrvatsku u Zagrebačkoj skupštini zajedno s Bandićem. Po tom scenariju neki prebjezi iz SDP-a plus HNS bili bi nadomjestak za skupštinsku većinu buduću Milana Bandića. I kada sam to objavio, nazvao me gospodin Darinko Kosor i rekao mi je da mu je gospodin Plenković osobno nudio mjesto predsjednika Zagrebačke gradske skupštine u dva navrata. Eto, njihov uvjet je da se makne Hasanbegović, odnosno da se maknete vi, da se maknu neovisni za Hrvatsku. Možete li mi to prokomentirati? Je li to iskreno partnerstvo? Ja ne vjerujem, dakle, u iskrenost takvog partnerstva. Međutim, naravno da je to samo jedna od potvrda koje dolaze s različitih strana, dakle, da je Hrvatska demokratska zajednica, da je zabrinuta zbog našega jačanja i mislim da ima razloga biti zabrinuta. I da je, s druge strane, zapravo
hrvatsko-srpskoj koaliciji na nacionalnoj razini logičan pandan Palma koalicija u gradu Zagrebu. Dakle, Palma koalicija koju tvori Bandić HDZ i ovi prirepci koji su i sada zapravo pomagali gospodinu Bandiću, odnosno njegovoj stranci, da donese većinu odluka koje su prošle skupštinu. Naime, ono što javno zapravo ne registrira, jer je to potpuno normalno, naravno, da se ne prati temeljito zasjedanje gradske skupštine. Dakle, nema ni jedne jedine sjednice gradske skupštine na kojoj mi nismo glasovali disonantno, dakle, u odnosu na Hrvatsku demokratsku zajednicu i Bandićev klub, zbog toga što mi nikad nismo bili, niti smo se doživljavali dijelom nekakve koalicije, nego smo ušli u programski savez, dakle oko 17 točno određenih točaka. I dakle oko tih 17 točaka smo pokušali izboriti ono što smo smatrali najboljim za građane Zagreba, a mimo toga smo, jer je i prema tom sporazumu, tako, ja sam potpisnik tog sporazuma, prema tome vrlo dobro znam što piše u njemu, dakle, mimo tog sporazuma svaka stranka je zadržala pravo na slobodno ponašanje, dakle slobodno zastupanje vlastitih političkih ciljeva i političke taktike, naravno. I dakle, zbog toga smo mi na svakoj skupštinskoj sjednici glasovali protiv različitih prijedloga koji su dolazili sa strane gradonačelnika, ali je tada uskakala takozvana oporba, pri čemu zastupnici koji su bliski kolege Kosoru nisu zaostajali za tim u nazovi previjezima, dakle kod glasovanja kod pojedinih točaka, i zapravo se sad iz toga kruga pojavljuje jedna nova ideja, dakle prema kojoj bi gradskom skupštinom trebala upravljati manjina, dakle HDZ, ova Palma koalicija, dakle HDZ i Bandić, a onda će joj ta oporba, koju je sram ući u otvoreni i formalni savez gospodinom Bandićem, jer procjenjuje da njegova zvijezda usprko svemu je u političkome silasku, i dakle srame se i računaju da im se to ne isplati dugoročno ući s njim u otvoreni savez, ali će zato ispod žita s njime trgovati i onda će glasovati za prijedloge, i dakle na taj način mu faktično omogućiti većinu. Međutim, praktički je ispada da ste vi izašli ovako kako pričate iz koalicije, jer vi sigurno niste dio Palma koalicije. Ne, mi nismo dio Palma koalicije, ali dakle mi nismo nikad ni bili u koaliciji, nego smo bili u toj programskoj suradnji. I dakle, i dalje nas zanima dobrobit grada Zagreba i dalje smo spremni, dakle, glasovati za sve ono što smatramo da je povoljno odnosno da je dobro rješenje za građane Zagreba. Međutim, pretpostavka, kao što je lani u srpnju, pretpostavka naše suradnje u skupštinskoj većini bilo uklanjanje trga maršala Tita, jer sad se već javljaju glasovi da ako mi ispadnemo iz te suradnje, dakle iz skupštinske većine, dakle da s takozvane ljevice se Bandiću postavljaju uvjeti koje on naravno neće praviti problem oko toga da se vrati ponovno ime trgu maršala Tita. A šef odbora za imenovanja bi mogao biti gospodin Juraj Hrženjak, ako dragi Bog da pa poživi. On ne bi, on nije zastupnik, ali dakle on može biti pridruženi član, jer imali smo tamo pridružene članove koji su zapravo, kako zapisnici pokazuju, dakle, sačuvani, jer naravno postoji pismohrana, postoje tu razni kvazi-intelektualci hrvatski i kvazi-povjesničari i kvazi-arhivisti koji su glasovali za različite prijedloge i na različit način koji će zapravo, kad jednom njihovi potomci doznaju kako su im preci glasovali, imat će razloga sramice. Gospodine Joniću, htio sam reći hvala vam lijepa, ali imam još pola minute. Rekli ste da Bandić ima stanovitu bazu biračku u Zagrebu. Međutim, bit će zanimljivi ovaj 18.11. u Vukovaru. Ako uzmemo u obzir, recimo, ovog Šljivančanina sa Palmom, pa Bandića sa Palmom, pa onda Pupovca koji je rekao da će doći, a navodno dolazi zato ako bi se nekome možda zviždalo, što ja sam protiv toga i što nije primjereno, ali ako se to dogodi Plenkoviću, onda on može reći nisu meni, Pupovcu su. Ali gledajte sad ovo. Vladimir Lazarević provodio je etničko čišćenje naših prijatelja Albanaca na Kosovu. Vinko Pandurević bio je ključni čovjek, zapovjednik zloglasne zvorničke brigade u provođenju Mladićevog genocida u Srebrenici. Spomenuli smo Šljivančanina, Vukovarce. Pa šta sad ti Bošnjaci u Zagrebu, ti prijatelji Albanci u Zagrebu, za Vukovarce znam jer sam u kontaktu, hoće li dalje podupirati Bandića kad vide, pa i u Saboru, kad vide, jer su dio njegovog kluba, kad vide s kakvim se ljudima druži?
Pa ja to naravno ne znam, jer ja ne mogu govoriti ni u ime, ni u ime bošnjačke, niti u ime albanske zajednice. Mene doduše neki postupci njihovih predstavnika čude, ali ja kao Hrvat primarno zapravo osjećam odgovornost za ono kako se ponašaju Hrvati. Ne mogu preuzeti odgovornost za ono kako se ponašaju oni koji nisu Hrvati. Gospodine Joniću, hvala vam lijepa na gostovanju u Budici. Drage gledateljice, poštovane gledatelji, bilo je sve to za danas. Sutra u četvrtak 8.11. u 19 sati u Gradskoj knjižnici u Karlovcu biti će promocija knjige i premijera filma Romana Leljaka Mit o Jasenovcu. Znači 19 sati Gradska knjižnica Karlovac. U petak ćemo još izvijestiti o premijeri Sedlarovog filma. Imat ćemo u petak i ekskluzivnog gosta. Ako Bog da, pa Dinamo pobjedi i prezimi u Europi, što je mi od srca i ovim putem i cijela redakcija i cijela Z1 televizija iskreno želimo. Doviđenja.